u kakav ponor ste pali. Danas se sjećate 70. objetnice mog prvog ukazanja u siromašnoj Iriskoj dolini u Fatimi, gdje sam sišla s neba da bi vam donijela poruku obraćenja i spasa. Od tada jedna za drugom sve ove godine bile su stalna potvrda onoga što sam ja prorekla. Odbacivanje povratka Bogu preko obraćenja dovelo je cijelo čovečanstvo na pustu i hladnu cestu mržnje, nasilja, grijeha i sve veće nečistoće. Ratovi su uvijek slijedili jedan za drugim i usprko svim učinjenim naporima još uvijek ne uspijevate ostvariti mir, što više nikada kao danas svijetu nije prijetilo samo uništenje. Nije se htjelo odgovoriti na moje traženje molitve, koje sam tada iskazala, posebno česte molitve Svete Krunice, da bi se postiglo obraćenje grešnika i spas toliki duša, koje su izložene velikoj opasnosti da se zauvijek izgube tako je noć grijeha ovila svijet i zlo se posuda raširilo poput opasnog raka ne želi se priznavati grijeh kao zlo naprotiv on se otvoreno opravdava i uzvisuje kao neko dobro više se ne ispovjeda. obično se živi i umire u smrtnom grijehu i svaki dan mnoge duše odlaze u pakao jer nema nikoga ko bi se molio i žrtvao za njihovo spasenje. Nije bila uslišana moja molba da mi se posjeti Rusija od strane pape i svih biskupa i tako je ona proširila svoje zavlude u svaki dio svijeta. Živite u čovečanstvu koje je stvorilo jednu novu civilizaciju, ateističku i antihumanu. Više se ne ljubi, više se ne poštuju, život i dobro bližnjega. Plamen egoizma i mržnje gasi ono sjeme dobra, koje klije u ljudskom srcu. Siromasi su napušteni, na male vrebaju zamke i hrani se otronom hranom sablazni. Mladi su izigrani i upućeni na preuranjena iskušenja zla. Domaća ognjišta su obečašćena i uništena. Kako je velik vaš očaj, kako je gusta tmina kojom ste oviti, u kakav ste ponor pali. Sotona je uspio posvuda raširiti kraljestvo tame i smrti i vlada poput sigurno pobjednika, ali sada počinjete živjeti ono što sam mu Fatimi predskazala za posljednje godine ovog vašeg stoljeća i što je još uvijek skriveno velom tajne. Ovo su moja vremena. Nakon bolnih godina Sotoninog triumfa, sada započinju godine triumfa mog bezvješnog srca. Zato vas danas pozivam da svi podpomognete ovaj moj plan i da prihvatite ovo moje dijelo ljubavi, koje ja sama vršim u svakom dijelu svijeta sa svojim sećeničkim marijanskim pokretom. I opet se služim tobom, malo moje dijete i nosim te posuda i u veoma udaljena mjesta radi novog i posljednjeg poziva. Veliki su događaji već tu, zato je moj papa objavio jednu izvarednu marijansku godinu. Uđite dakle svi u zaklon, koji vam je moje bezgrešno srce pripremio. osu su godine kad ću vas iz dubokog ponora tame i očaja povesti do najvišeg vrha svjetla, milosti i ljubavi, jer će uz pomoć triumfa mog bezvješnog srca na cijelim svijetom zasjeti slavno kraljestvo mog sina Isusa.